Koseto, cijenjeni i dragi uzvanici, dame i gospodo, jamčimo vam glazbenu poslasticu, putovanje u kojemu ćete nošeni glasovima vrsnih zboraša proći 1000 kilometara diljem svijeta. I zato uvodno pitanje, jeste spremni? Da. Dobrodošli. A ovo glazbeno putovanje na Glasoviru će pratiti Mario Čopor. S obzirom da nas čekaju 1000 kilometara, treba nas netko i umjetnički, vješto i sigurno voditi. To je maestro Josip Del Verio.